Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije objavilo najave poziva za jedinice lokalne i područne samouprave. Nastavak kampanje protiv nasilja nad ženama u Oroslavju. U sklopu Noći muzeja u Klanjcu će se predstaviti splitski umjetnik Vedran Perkov. Poljoprivredna proizvodnja rasla više od 8% u 2021. godini. Poštovani gledatelji, dobar vam dan i gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije objavilo je najavu za 4 poziva koji će se financirati u 2022. godini. Njihova ukupna vrijednost iznosi 108 milijuna kuna. Objavljene su 4 najave poziva od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije za jedinice lokalne i područne samouprave, ukupne vrijednosti 108 milijuna kuna. Pozivi su otvoreni te će prihvatljivi podnositelji zahtjeva moći dostavljati zahtjeve za financiranje svojih projektnih prijedloga. Prvi je program podrške brdsko-planinskim područjima, a za cilj ima pridonijeti održivom razvoju brdsko-planinskih područja u smislu poboljšanja dostupnosti lokalne infrastrukture i otklanjanja posljedica nastalih usred vremenskih nepogoda karakterističnih za brdsko-planinska područja. Ukupna vrijednost programa iznosi 25 milijuna kuna. Drugi je program održivog razvoja lokalne zajednice te za cilj ima pridonijeti gospodarskoj, socijalnoj i demografskoj revitalizaciji potpomognutih područja u skladu s njihovim razvojnim posebnostima. Prihvatljivi podnositelji zahtjeva su jedinice lokalne samouprave koje imaju status potpomognutog područja i jedinice regionalne samouprave ukoliko se projekt provodi na potpomognutom području. Ukupna vrijednost programa iznosi 60 milijuna kuna. Treći je program podrške regionalnom razvoju koji za cilj ima jačanje konkurentnosti i ostvarenje vlastitih razvojnih potencijala te brži gospodarski oporavak ovih područja, što je preduvjet za sprečavanje iseljenja stanovništva, smanjenje negativnog demografskog trenda i održiv razvoj. Prihvatljivi podnositelji zahtjeva su jedinice lokalne samouprave razvrstane u petu skupinu. Ukupna vrijednost programa iznosi 13 milijuna kuna. Četvrti i posljednji je program održivog razvoja lokalne zajednice za područje Sisačko-moslavačke županije, koji za cilj ima pridonijeti gospodarskoj, socijalnoj i demografskoj revitalizaciji potpomognutih područja Sisačko-moslavačke županije pogođenih potresom. Ukupna vrijednost programa iznosi 10 milijuna kuna. Ovim putem Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije poziva sve prihvatljive podnositelje da pripreme svu potrebnu dokumentaciju kako bi mogli pravovremeno dostaviti svoje zahtjeve za financiranje projektnih prijedloga. Jedno je od događanja u Krapinsko-zagorskoj županiji i nastava kampanje I tebe se tiče u Oroslavju. Župan i njegova zamjenica kao i predstavnici županije poduprli su akciju na Oro trgu. Cilj je kampanje I tebe se tiče jačanje senzibiliteta građana i osviještenosti o postojanju nasilja nad ženama, ali I obiteljskog nasilja općenito. Akcija šalje jasnu poruku o potrebi prijave nasilja te podrške žrtvama nasilja u obitelji. Muškarac koji digne ruku na svoju ženu, na svoju kćer, na svoju majku je slab muškarac. Jadan muškarac. Oroslavje je redom četvrti grad u Krapinsko-zagorskoj županiji gdje je nastavljena kampanja I tebe se tiče. Njom se u javnosti želi probuditi svijest protiv nasilja nad ženama. Nakon Krapine, Donje Stubice I Zlatara, akcija je došla na Oro trg gdje je postavljeno 11 ploča s porukama žrtava nasilja. Ako želimo promijeniti stanje u društvu, ako želimo promijeniti svijest ljudi I dovesti do toga da je nasilje totalno neprihvatljiva kategorija, onda moramo biti uporni I ove poruke o neprihvatljivosti, takve vrste ponašanja moramo ponavljati iz dana I dan u dan I da jednostavno mijenjamo percepciju društva. Da ne bismo okretali glavu od nasilja nad ženama, poruke na pločama namijenjene su drugim žrtvama nasilja, počiniteljima, ali I svim građankama I građanima, ljudima koji žive zajedno u sredinama sa žrtvama. Samo neke od poruka šalju zaključak da postoji izlaz, ukazuju na ponos unatoč svemu što je osoba prošla u životu I pozivaju na novi početak. Oni zapravo educiraju, informiraju, senzibiliziraju, ali prije svega motiviraju I potiču žrtve nasilja da nasilje prijave. To je jedan dugotrajan put, ali na tom putu zaista je važno pružiti ruku podrške I zato je važno da svi mi ne okrećemo glavu od nasilja, jer nasilje se događa
u našoj okolini, koji puta među našim prijateljima, u našoj obitelji, rodbini, ali može se dogoditi i svima nama. Jedna od poruka glasi: slušaj kada ti se povjeri, vjeruj joj. Potkrijepljena je sljedećom izjavom žrtve: kada sam prijateljici ispričala svoje probleme, rekla je da teško vjeruje u to jer moj suprug ostavlja dojam brižnog oca. Jedan je to od razloga zbog čega domovi za žrtve nasilja u obitelji nisu prazni. Nažalost, kakve brojke govore, situacija je iz godine u godinu sve lošija. Nadam se da se bude to promijenilo, jer nasilje koje se dogodi nije privatni problem, neki problem svih nas i svih naših sugrađana. Nakon svake izjave na pločama napisani su inicijali i starost žrtve. Poruke izložene u Oroslavju uputile su žene od 28. do 51. godine života, a potkrijepljene su ključnim riječima: stop nasilju, budi podrška i novi početak. U dvorištu studija Galerije Antuna Augustinčića u gradu Klanjcu, povodom Noći muzeja od 18 do 22 sata, održati će se konceptualna izložbena akcija u okviru programa Nemogući uvjeti. Riječ je o radovima splitskog umjetnika Vedrana Perkova. I grad Klanjec pridružio se Noći muzeja, otvorivši vrata Galerije Antuna Augustinčića danas od 18 do 22 sata. Konceptualna izložbena akcija Nemogući uvjeti splitskog umjetnika Vedrana Perkova prenosit će se i uživo putem interneta. Tako ova 17. Noć muzeja u Klanjcu nosi naziv Muzej između stvarnog i digitalnog. Muzej u uvjetima globalne krize Vol 2. Rad Nemogući uvjeti izvodi se u sklopu Noći muzeja nacionalne kulturne manifestacije, koja je nastala kao pokušaj približavanja muzejske struke javnosti. U jednodnevnoj manifestaciji sudjeluje velik broj hrvatskih muzeja, galerija i drugih kulturnih institucija koje predstavljaju svoje zbirke, aktualne izložbe i ciljano osmišljene programe. Osnovna zamisao vrlo je plemenita. Publika se educira i upoznaje s radom muzeja. Noć muzeja, međutim, iz godine u godinu sve više razotkriva nezavidne uvjete u kojima djeluju muzejsko-galerijske ustanove i drugi sudionici umjetničke scene u Hrvatskoj. Poveznica za prijenos uživo nalazi se na mrežnoj stranici grada Klanjca. Državni zavod za statistiku izbacio je drugu procjenu što se tiče poljoprivredne proizvodnje u Hrvatskoj. U protekloj godini tako je vidljiv porast u iznosu nešto većem od 8%. Prema drugoj procjeni Državnog zavoda za statistiku, očekuje se da će vrijednost poljoprivredne proizvodnje u 2021. biti povećana za 8,1% i iznositi 19,7 milijardi kuna. Procjenjuje se da će vrijednost realnog dohotka u poljoprivredi iznositi 10,3 milijarde kuna, odnosno rasti za 3,1% u odnosu na prethodnu godinu. Bruto dodana vrijednost procjenjuje se na 9,2 milijarde kuna, pri čemu se u odnosu na prethodnu godinu očekuje porast od 5,8%. Uloženi rad u poljoprivredi u ovom razdoblju isti je kao i godinu prije, a indeks realnog dohotka u poljoprivredi po jedinici godišnjeg rada procjenjuje se na 58.406 kuna, što je blagi porast od 1,1%. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković oglasila se povodom novih podataka Državnog zavoda za statistiku. Tržišni i drugi poremećaji su kontinuirani i brojni gotovo u svim sektorima poljoprivrede već drugu godinu zaredom, no ipak naši poljoprivrednici odolijevaju izazovima pred kojima se nalaze, na što dodatno upućuje i druga procjena vrijednosti poljoprivredne proizvodnje za 2021. godinu. Ipak treba čekati konačnu procjenu. Vjerujem da pokazateljima pridonose investicijske mjere programa ruralnog razvoja, ali i interventne mjere kao reakcije na poremećaje putem kojih smo od nastajanja pandemije COVID-19 do danas isplatili više od 675 milijuna kuna. Danas se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije tijekom dana očekuje djelomična naoblaka s mogućim kraćim kišnim padalinama tijekom podneva. Najviša dnevna temperatura na području gradova Zagreba, Velike Gorice, Zaprešića i Krapine dosezat će 8 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30 i 20 sati, a do tada ugodan dan i doviđenja.